riješeni zadaci iz državne mature, ljeto 2014. godina, 14. zadatak rješavamo. Zadatak glasio je duži, čitat ćemo ga dio po dio i tako ćemo ga rješavati. Dakle, idemo. Na početku školske godine 24% od ukupno 225 učenika upisanih u školu učlanjeno je u zbor. Znači idemo prvo izračunati koliko je ljudi na početku godine učlanjeno u zbor, pa imamo 24%. 24% je u stvari 24 kroz 100. Dakle, postotak je razlomak s nazivnikom 100. Pa pišemo 24 kroz 100 puta 225 jednako je, uzmete kalkulator i to izračunate, dobijemo da je to jednako 54. Dakle, 54 učenika je na početku školske godine učlanjeno u zbor. Tijekom godine se u školu upisalo 15 novih učenika, od kojih su se 4 učlanila u zbor. Dakle, zbor je dobio još plus 4 člana i sad ih ima 58. Dakle, ovo je novi broj učenika, broj u zboru. Do kraja godine. Jel? Sada vidimo što nas pita. Istodobno se iz zbora isčlanilo 12 učenika, znači isčlanilo se 12 i ostalo ih je koliko? 46. Dakle, to je na kraju godine učenika koliko ih je pjevalo u zboru. Koliko je posto učenika te škole na kraju školske godine uključeno u zbor? Ali imamo ukupan broj učenika na početku škole bio 225. Naknadno ih se još upisalo 15, pa je novi broj učenika u školi je 240. Dakle, glavnica nam je 240 puta x je postotak je 46. Dakle, to će biti broj učenika koji pjevaju u zboru. Podijelimo sa 240 i dobijemo da je x jednako 46 kroz 240, a x nam je u stvari taj postotak učenika, znači imamo 46 podijeljeno sa 240 i dobijemo da je to x jednako 0,1919166. 6 i 6 se nastavlja. Dakle, ovdje ga je dao u dvije decimale. To se dalje može pisati kao 0,1917 ili ti kao razlomak s nazivnikom sa 100. To će biti 19,17 kroz 100. Jel? Ili je to jednako 19,17%. Dakle, rješenje je pod B i to bi bilo to. Još u ovu kuću morate staviti oznaku x. Jel? Eto, to je to. Još puno zadataka na ovu temu. Potražite na našoj web stranici u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka. Ovaj zadatak spada u stvari u zadatak iz prvog srednje ili u malo teže zadatke koji se zadaju za 7. razred osnovne škole. Kad sam računao ovaj tu dio, greškom sam tu upisao broj 5, ali ispravno sam računao, bilo je 54 plus 4 je 58. Dakle, sve je u redu, samo sam tu grešku bio upisao 5, ali računao sam kao da je 4.